Digitalne savjetnice osnovne škole Veliki Bukovec, Elena i Bojana, pričaju nam o profilima na društvenim mrežama. Recite nam zašto bi uopće moglo biti opasno ili što se može dogoditi s našim profilom na društvenoj mreži? Pa netko bi s našeg profila mogao nekoj drugoj osobi napisati uvredljivi komentar ili neku neukusnu poruku. Pa bi to onda moglo ispasti za nas, loše za nas. Netko može objaviti da si ti saznao, u tvoje ime da si ti saznao rješenja iz testa iz matematike, pa onda možeš imati posljedica u školi, znači učiteljica ti može dati jedan ako sazna. A kome se možete požaliti ako vam ukradu profil na društvenoj mreži? Možemo prijaviti Facebook administratoru ili nekoj stariji osobi od povjerenja, roditelju, razredniku, učitelju. Mislite da bi možda bilo dobro i samo ignorirati ako vam neko ukrade profil? Pa ne, jer se to uvijek može ponoviti i tako nedopljati. Znači moramo djelovati. To se može dobiti svakome. Na koji način možete zaštititi sebe i svoje podatke i profil na društvenoj mreži? Možemo zaštititi osobne podatke da postavimo postavke privatnosti, napraviti, odnosno smisliti čim dužu lozinku, često je mijenjati i nikome ne odavati svoje korisničko ime lozinku. Bi li krađa profila na društvenoj mreži bila za vas razlog da odustanete od korištenja društvenih mreža? Pa, ovisiš, to se može, što nam se dogodi ako nam netko prvi put ukrade, ako su posljedice jako velike, onda da, ako ne, onda bih nastavila koristiti. Hvala.